Naša najveće marijansko svetište u južnoj Hrvatskoj, crkva Čudotvorne Gospe u Sinju, danas je proglašena manjom bazilikom. Misno slavlje predvodio je splitsko-makarski nadbiskup Zdenko Križić. Svečano slavlje pratila je i naša ekipa. Magdalena, što ovaj čin znači za Sinjsku crkvu, ali i za sve vjernike? Velika je to čast za Viteški grad, ali i za cijelu lijepu našu, za Franjevce, za vjernike iz cijele Dalmacije, Bosne i Hercegovine i drugih krajeva koji stoljećima već štuju Čudotvornu Gospu Sinjsku, rado joj hrlaju susret, osobito u blagdanu Velike Gospe, kad kroz naše najveće južno marijansko svetište prođe i više od 100.000 hodočasnika. I danas su mnogi ovdje, ovo veliko slavlje nisu propustili ni izaslanici predsjednika Republike, Vlade Hrvatskoga sabora, predstavnici Splitsko-dalmatinske županije iz Sinja, drugih gradova i općina iz Cetinske krajine, brojni gosti uz zvanice, ali dakako i alkari i alkarski momci koji su prije više od 3 stoljeća u zagovoru Čudotvorne Gospe Sinjske izvojevali pobjedu nad višestruko nadmoćnijim i brojnim osmanlijskim osvajačima. U spomen na tu slavnu bitku, podsjećam, ustanovljena je Viteška igra Sinjska alka, godinama već pod zaštitom UNESCO kao nematerijalna baština čovječanstva. Današnje svečano misno slavlje predvodio je splitsko-makarski nadbiskup i metropolit Monsignor Zdenko Križić, a dekret Pape Franje o proglašenju crkve Čudotvorne Gospe Sinjske manjom bazilikom pročitao je apostolski